Kako je moguće da 72% mladih razmišlja o napuštanju Hrvatske, a da o toj dramatičnoj činjenici nitko ne progovara, počevši od akademske zajednice do crkve u Hrvata, od političkih stranaka do braniteljskih udruga. Jednostavno svi šute, što iz koristoljublja, a što iz egoističnog čuvanja svojih pozicija i iz straha. Sve nedaće u Hrvatskoj proizlaze iz društveno-pravnog nereda koji odgovara isključivo vladajućim strukturama. Uloge su podijeljene. Jedni glume lijeve, drugi glume centriste, treći glume domoljube, a po plodovima su svi isti. Mi se nećemo i ne smijemo se predati pred nepravdom i beznađem, pred lopovlukom i izdajom. Mi smo dužni izboriti se za pravednu i uređenu Hrvatsku, jer samo uređena Hrvatska može biti i pravedna Hrvatska.